Velika Gorica ugostila je još jedno izdanje Alpa Skupa. Na terenima sportskog rekreativnog centra Kurilovec odigrano je oko 150 utakmica, a nastupilo je 40 nogometnih momčadi. Međunarodni turnir na kojem su snage odmerile mlade momčadi najboljih domaćih i inozemnih klubova otvorio je gradonačelnik Dražen Barišić, koji je gostima zaželio dobrodošlicu u naš grad. Kao što možete vidjeti, evo osmi je po redu Alpa Skup, okuplja sve važnije, bitnije klubove iz ovoga okruženja, dakle regionalnog okruženja naše Velike Gorice, odnosno Hrvatske, i postaje sve bitnije i sve značajnije. Lijepo ih je vidjeti ovdje u Kurilovcu ova dva dana kako se druže iz svih zemalja, različitih vjeroispovijesti. Svi znaju da ih nogomet povezuje kao ljude. Natjecateljski dio turnira ponudio je mnoga iznenađenja, a jedno od najvećih zasigurno je bila momčad nogometnog kluba Međimurje, koja je svojim nevjerojatnim igrama uspjela ući u finale turnira. Kad smo ušli u polufinale, već je to bio vrh i četvrtfinale je veliki uspjeh, ali ovo je nezamislivo, da smo uspjeli iz male sredine doći na ovaj turnir, iznenaditi neke od puno jače protivnike od nas i da smo uspjeli igrati finale sa Velikom Crvenom zvezdom. Međimurci su na svom putu prema finalu izbacili jednog od glavnih favorita za finalni susret turnira, zagrebački Dinamo. Dečki iz Zagreba na kraju su se morali zadovoljiti trećim mjestom. Ti si danas zabio gol, kakav je osjećaj? Super je osjećaj. Evo, treće mjesto, jeste zadovoljni? Jesmo, ali bilo bolje da smo prvo mjesto. Napeta atmosfera vladala je prije finalne utakmice. Obje momčadi vjerovale su svoju pobjedu. Međimurske lepe dečke nije impresionirala reputacija njihovog protivnika iz Beograda. Pa uzbuđeni smo, ponosni, nismo vjerovali da ćemo doći do finala, jer je bilo upitno da li ćemo uopće proći skupinu. Evo, dajte nam recite, kako su očekivanja u finalu? Pobjeda. Iako su Međimurci poveli odmah na početku finalne utakmice, Beograđani su se vrlo brzo konsolidirali i preuzeli kontrolu nad igrom. Susret je završio rezultatom 3-1 za Crvenu zvezdu. Mladi nogometaši pjesmu su proslavili pobjedu. Zvezda nije sve! Zvezda život je! Srce moje je uvek uz tebe! Zvezdo, volim te! Pa, presreći smo gubili smo 1-0. Prokrenuli smo na 3-1, puno smo zadovoljni, vidite, svi smo veseli i srećni, bre. I sreća me što smo po drugi put osvojili ovaj kup i eto, mnogo nam je drago. Nakon završetka turnira, najboljim momčadima podijeljene su medalje i pokali. Turopolje se još jednom pokazalo u svom najboljem svijetu. Brojni gosti koji su tijekom dva dana boravili u Velikoj Gorici nisu krili zadovoljstvo kvalitetom organizacije i gostoljubivošću domaćina. Zaista bili smo na dosta turnira širom Europe, ali mislim da je ovo jedan od organizovanijih turnira. Zaista sve pohvale organizatoru i ljudi koji su bili zaduženi za naše gostoprimstvo ovdje, stvarno samo mogu da ih pohvalim i da kažem da ćemo doći sigurno i sljedeće godine. S njim se složio i trener još jedne gostujuće ekipe. Organizacija je savršena, nema kašnjenja, sve ekipe se odazove, sve na satnica, suci odlični, suci fenomenalni, duže vrijeme nisam vidio bolje suđenje, tako da je cijeli turnir na visokom nivou. Nije Zabadav prozvani najboljim turnirom u Europi za ovo godište. 600 mladih nogometaša iz našeg grada ponijeće jedno divno iskustvo sportskog zajedništva i druženja. Mnogima od njih ovo je možda prvo veliko natjecanje u njihovoj karijeri i zasigurno će ga još dugo pamtiti.